Primorsko-goranskoj županiji na birališta izašlo 42% građana. Drugi krug se nastavlja u 9 gradova i 7 općina, a 30. svibnja građani ponovno biraju i župana. Marko Filipović je snažna osobnost iza koje stoji snažna stranka s jasnim svjetonazorom i pogledom na život, rekao je Obersnelo svom nasljedniku koji u drugi krug ide s Davorom Štimcem. U Rijeci se ponovno zaviorila zastava duginih boja. Rijeka osigurala važna 3 boda. Utakmica odluke igra se u subotu na Rujevici. Sutra djelomice sunčano, poslije podne grmljavinski pljuskovi. U Primorsko-goranskoj županiji na birališta je izašlo 42,61% građana. Najmanja izlaznost bila je u općini Viškovo, točnije 31,02%, a najveća u općini Lopar gdje je izašlo 75,85% građana. Mislim da je više ljudi trebalo izaći na glasanje, da je premalo stvarno bio odaziv. Mislite da su mladi općenito nezainteresirani? Da, definitivno da. Zbog čega, šta mislite? Pa vratno zato što nije bitno ko je na vlasti, da će vratno uvijek biti isto. U dvije jedinice lokalne samouprave Primorsko-goranske županije već se znalo tko će dobiti izbore. Naime, u općini Vrbnik te općini Dobrinj na otoku Krku bio je samo po jedan kandidat. Nakon prvog kruga lokalnih izbora, drugog kruga neće biti u 5 gradova i 13 općina Primorsko-goranske županije. Za sad vodi HDZ koji je osvojio 6 jedinica lokalne samouprave, zatim SDP sa 5, dok su u drugim gradovima i općinama većinom PGS ili kandidati s nezavisnih lista. Kako ste zadovoljni? Pa šta znam, ne mogu reći da sam prezadovoljan, ali iskreno da vam kažem, ni od ponuđenih mi ništa nije bilo baš po guštu i zašto sam reda radi, ali... Pa sam zadovoljna, jesam, sve je okej. Okay. Jeste izašli na izbore? Da. Ja i moji su se izašli. Za 9 gradova i 7 općina Primorsko-goranske županije slijedi drugi krug lokalnih izbora, koji će se održati 30. svibnja. Rijeka nije dobila novog gradonačelnika u prvom krugu izbora. 30. svibnja Riječani će birati između Davora Štimca i Marka Filipovića. Dan nakon izborne noći oba kandidata prvo su zahvalila biračima. Marko Filipović zahvalio se glasovima 11.970 Riječana. I podržali mene kao kandidata za gradonačelnika i moje zamjenike i zamjenicu gospodina Gorana Palčevskog i Sandru Krpan. Neizmjerno im hvala na preko 30% podrške na izborima. Inicijativa Da štima grad nastala je prije 5 mjeseci. Ulazak Davora Štimca u drugi krug veliki je uspjeh, a drugo mjesto na izborima omogućio mu je glas 6371 Riječanina. Dogodile su se promjene. Mi smo na tome zahvalni prvenstveno građanima Rijeke koji su izašli na izbore i koji su prepoznali da je vrijeme za promjene. U gradskom vijeću grada Rijeke SDP-ova koalicija dobila je 10 mandata, HDZ ima 6 vijećnika, Da štima grad i Most po 4 kandidata, te po 2 gradska vijećnika izborili su Možemo, te Unija Kvarnera i Akcija mladih. Da bi se formirala vlast, nužno će biti formirati koaliciju. Počeli smo razgovore. Jeste li uspješno počeli? Pa razgovori traju, to je proces. Svakako možemo razgovarati sa Možemo i mislim da je Akcija mladih spremna na akciju. Evo, mislim da sam s time odgovorio na pitanje. Davor Štimac nije odgovorio na niz novinarskih pitanja i inzistiranja koga će podržati u gradskom vijeću. Mi očekujemo podršku građana, to sam vam rekao. Znači, uz podršku građana, uz podršku programa idemo prema pobjedi. Nećemo se momentalno baviti ovime što vi pitate. Nećemo se baviti kalkulacijama, želimo politiku prezentirati na drugi način. Štimac vjeruje da će, ukoliko on postane gradonačelnik, gradsko vijeće grada Rijeke funkcionirati bez podjele na lijeve i desne. Svi oni koji imaju želju da ovaj grad napreduje kada im ponudimo kvalitetan program, bez obzira dolazi on sa lijeve strane ili desne strane političkog spektra, da će to prihvatiti. Ako neće, mi smo spremni ići i na nove izbore.
S obzirom da u Rijeci na izbore jučer nije izašlo čak 62% birača, teško je predvidjeti kako će završiti izbori za dva tjedna. Štimac nije niti jedne birače striktno pozvao da glasaju za njega. Mi očekujemo da će svi birači koji nisu glasali za SDP glasati za nas. Ja sam se ovdje vrlo jasno očitovao s kim ćemo mi razgovarati. Ne znam da li je on bio jasan s kim ćemo razgovarati. Kao nositelj te, pod navodnicima, nezavisne liste. Mislim, ovi izbori su vrlo jasno pokazali da socijaldemokracija je stanovala, stanuje i stanovat će u Rijeci i Primorsko-goranskoj županiji. Marko Filipović ili Davor Štimac doznaćemo za dva tjedna. Zadovoljan sam uspjehom Marka Filipovića u Rijeci. Rezultat koji je ostvario u prvom krugu pruža mu sigurne izglede za pobjedu u drugom, rekao je Vojko Obersnel jutro nakon izborne noći. Upitan da komentira izjavu analitičara kako je drugi krug u Rijeci borba između jake osobnosti i stranke, rekao je. Mislim da je Marko snažna osobnost iza kojeg stoji i snažna stranka sa vrlo jasnim svjetonazorom i pogledom na život. Što stoji iza gospodina za kojeg je analitičar rekao da je snažna osobnost, to niko ne zna. Dakle, niko ne zna niti njegov svjetonazor, niti njegove poglede na život. Osobno ne vjerujem u nezavisne liste i nezavisne kandidate i mislim da se to do sada puno puta u Hrvatskoj pokazalo kao kukavičje jaje. Što se pak Riječkog gradskog vijeća tiče, SDP-ovoj koaliciji nedostaje jedan glas za osiguranje većine, a razgovori su počeli. I znam da se Marko već sinoć čuo sa nekim od dojučer njegovih protukandidata, sa kojima je na neki način već unaprijed bilo dogovoreno da će ga podržati ukoliko ta podrška bude potrebna. Vjerojatno je riječ o političkoj platformi Možemo ili PGS-u. Na pitanje zašto je malo birača izašlo na izbore, Obersnel kaže da su dva razloga. Jedan je što građani nisu svjesni da mogu sudjelovati u kreiranju vlasti, a drugi? S druge strane, mala izlaznost može značiti da ljudi ne žele promjene, jer naravno ono što su svi najavljivali o nekakvim silnim željama da za promjenom, da je to stvarno istina, onda bi sigurno i izlaznost bila znatno veća. Budući da je u izbornoj noći rekao da to što odlazi u mirovinu ne znači da će se politički umiroviti, upitali smo ga što to znači. Ostajem u Rijeci, da ostajem na raspolaganju svojoj stranci kao što je to bilo i do sada. Dapače, s obzirom da više nisam uključen u izvršnu vlast, imat ću sigurno više vremena da se bavim sa strankom i stranačkim radom. U Primorsko-goranskoj županiji izvršna i predstavnička vlast birala se u 14 gradova i 22 općine. U gradu Opatije utrka za gradonačelnika se nastavlja u drugom krugu. U njega su ušli aktualni gradonačelnik Ivo Dujmić i SDP-ov Fernando Kirigin. Razlika između mene i drugog kandidata oko 400 glasova. I eto, ja se radujem konačno da sada bude sučeljavanje, da sve ono što moj protukandidat govori, da ja građanima objasnim kako to nije istina. Upravo i očekivali smo da Ivo Dujmić neće imati vijeće, gradsko vijeće niti u jednoj kombinaciji. Sve ove glasove koji su otišli i na druge strane, ne samo meni, onda matematika govori da to je sigurno da će se desiti. I Crikvenica će novog gradonačelnika dobiti u drugom krugu lokalnih izbora. Građani će birati između aktualnog gradonačelnika HDZ-ovog Damira Rukavine i SDP-ova Marija Kružića. Pozivam sve one koji žele novu Crikvenicu budućnosti da nam se pridruže u drugom krugu, jer Crikvenica može i mora bolje. Drugi krug čeka i najbrojniju općinu u Primorsko-goranskoj županiji. Aktualna načelnica Sanja Udović i HDZ-ova Marina Tomić-Pujić idu u borbu za načelnicu općine Viškovo. Naš slogan, jer volimo Viškovo, govori kako nam je upravo ljubav glavni pokretač u svakodnevnom radu i drago mi je da su to prepoznali birači koji su nam, evo, kao i prije 4, odnosno 8 godina i jučer u zaista velikom broju poklonili svoje povjerenje.
Sigurna sam da će tako biti i za 2 tjedna. Podsjetila bi i da je pasivnost birača dovela Marišćinu na Viškovo i da se Viškovo gospodarski ne razvija zbog pasivne vlasti zadnjih 30 godina koja se nije mijenjala. 30.5.2021. ne budimo pasivni i iskoristimo svoj glas jer su promjene na bolje moguće. U Delnicama će se u drugom krugu ogledati nezavisna Katarina Mihelčić i SDP-ov Igor Pleše. S druge strane, u nekim gradovima i općinama drugog kruga neće biti. Svoje mandate, između ostalih, nastavljaju u Kastvu Matej Mostarac, u Kraljevici Dalibor Čandrlić, u Rabu Nikola Grgurić, u Fužinama David Bregovac, te Bakru Tomislav Klarić. Ovo je meni već 5. mandat, 6. izbori u kojima pobjeđujemo u prvom krugu, a to ujedno znači i ogromnu podršku koju imamo sve ove godine i realizaciju brojnih obećanja. U gradu Krku Dario Vasilić je pobjedio u prvom krugu i time dobio 6. mandat. Cres i Mali Lošinj čeka 2. krug. U Cresu između Marina Gregorovića i Sanje Tomić, a u Lošinju između Ane Kučić i Marija Frankovića. Izbori za župana Primorsko-goranske županije potvrdili su ono što su svi više manje i očekivali. Rezultat od 42,12% koliko je osvojio aktualni župan Zlatko Komadina nisu bili dovoljni za pobjedu u prvom krugu. Ono zašto idemo u drugi krug je veliki broj kandidata. Prvi put je bilo 6 kandidata i to u pravilu s centra, što inače išlo u povjerenju meni. On će u drugom krugu odmjeriti snage sa HDZ-ovim Garijem Cappellijem, koji je u prvom krugu odnio 26,77% glasova birača. Komadina podršku u drugom krugu očekuje od nezavisnih lista. Mislio sam na gospođu Ivu Rimčić, na nezavisnu njezinu listu. Mislio sam na gospodina Koljanina i njegovu ekipu, a u konačnosti i na Most. Komadina je izgubio 20% glasova i 60.000 birača je reklo da želi promjene. Mislim da je to vrlo jasna poruka drugoj strani, kazao je danas kandidat za župana Gari Cappelli. Mal samo ovaj pomak ulaska u drugi krug, još jednom, je povijesni ulazak prvi puta kandidata Hrvatske demokratske zajednice u drugi krug na način da smo definitivno prepoznati. Imamo odličan program i u drugom krugu očekujemo podršku svih, kaže Cappelli. Ja neću se limitirati da li je to Štimac, da li je to Boras Mandić, da li je to neki drugi, treći. Pa na kraju kraju dio birača ljevice ako smatra da imamo dobar program. Biračima treća politička opcija sa osvojenih 10,6% birača, županijska je lista nositelja Marka Borasa Mandića. Rezultat koji veseli svih u akciji mladih unikornera. Ono što je nama veliko zadovoljstvo je da su građani prepoznali nas kao jednu građansku opciju i dali su nam povjerenje ne samo na razini županije, grada Rijeke, nego niz drugih gradova i općina. Ova će politička opcija u novom sazivu Skupštine imati 5 županijskih vijećnika. Da će to biti vijećnici koji će biti glasnogovornici građana, koji će se boriti za građane, ne za svoje interese. U novu skupštinu ulaze i 3 člana s kandidacijske liste grupe birača nositeljice Ive Rinčić. Iako su očekivali više, sa ostvarenim rezultatom ipak nisu nezadovoljni. U drugom krugu na izborima za župana podršku neće dati niti jednom kandidatu. Mi smo svoju zapravo kandidaturu bazirali na promjeni i mislim da bi zapravo podržavanje bilo kojeg od sadašnjih kandidata zapravo bilo odstupanje od naših načela koja smo zastupali u kampanji. Novi će saziv županijske skupštine imati 17 vijećnika s liste SDP-a i koalicijskih partnera, 12 vijećnika HDZ-a, a u županijsku skupštinu ulazi i politička platforma Možemo i 2 vijećnika Mosta. Od ponuđenih 10 županijskih lista, njih 4 neće participirati u županijskoj skupštini. To su liste Hrvoja Burića, Emila Marinova, Katarine Peović i Marinka Koljanina. Srpsku manjinu će u županiji predstavljati Petar Mamula. U Primorsko-goranskoj županiji epidemiološka situacija sve je bolja. Nakon dugo vremena broj aktivnih slučajeva pao je ispod 1000, te danas iznosi 978. Hoće li na epidemiološku situaciju utjecati jučer održani izbori, tek će se vidjeti. Epidemiolozi ističu kako su se na birališnim mjestima provodila epidemiološka pravila. Nismo dobili nekakve primjedbe na taj račun.
Tako da evo, nemam informaciju da bi bilo nešto sporno što se tiče provedbe tih mjera. U većini izbornih stožera atmosfera je bila vrlo opuštena, jelo se, pilo, pjevalo i plesalo. Taj dio priče ne znam, evo. Nemam povratnu informaciju, ali sami taj interes prostora za zaključiti da su zaista proveli to u skladu sa prostornim mogućnostima i sa propisanim epidemiološkim mjerama. Ne znam na pojedinačnoj razini, ali generalno tako mislim da se to kod nas odvijalo. Tijekom jučerašnjeg dana, uobičajeno za nedjelju, testirane su samo osobe u hitnoći u riječkom KBC-u. Ukupno njih 203, od kojih je 4 ili 2% bilo COVID pozitivno. Ozdravilo je 125 osoba. Imamo 78 hospitaliziranih, 3 osobe su na respiratoru i na sreću nitko nije preminuo u posljednjih 24 sata. Tu se isto broj hospitaliziranih počeo smanjivati na onu mjeru koju smatramo odrazom realne situacije. Dinamika procjepljivanja ubrzala se sukladno dostupnim većim količinama cjepiva. Prvom dozom u županiji cijepljeno je preko 71 tisuće osoba, a preko 24 tisuće građana primilo je i drugu dozu. Tako da smo sa dinamikom procjepljivanja zadovoljni i nadamo se da ćemo dostići one očekivane brojke procjepljivanja do kraja lipnja. Nije dovoljno da bude svega polovica stanovništva cijepljena, nego je potrebno znatno više da bismo se oslobodili svih ovih mjera. Još je svega mjesec dana ostalo do kraja školske godine, tako da će se najvjerojatnije i srednjoškolci vratiti u školske klupe, i to nakon odlaska maturanata. Zastava duginih boja zavijorila je danas pročelja zgrade gradskog poglavarstva u Rijeci. Grad Rijeka se tako i 9. godinu za redom uključio u obilježavanje Međunarodnog dana borbe protiv homofobije, bifobije i transfobije. I smatramo da sve Riječanke i Riječani mogu biti ponosne na isticanje zastave duginih boja na gradskoj vijećnici, jer time naš grad staje uz bok sa svim onim svjetskim gradovima i institucijama koje ovim činom prepoznaju i štite vrijednosti kao što su ravnopravnost, empatija, međusobno uvažavanje. Zastavu su posljednji put kad je bila tamo u listopadu prošle godine nepoznati počinitelji zapalili, a zbog čega je podignuta i kaznena prijava. Dakle, udruga Lori i Dugin obitelji Zagreba su zajedno podnijeli kaznenu prijavu protiv paljenja zastave duginih boja, zato što, osim što to je jedan sramotan čin, to je homofoban čin koji podliježe i našim kaznenim zakonima. Kaznenu prijavu podnijeli su, naglašavaju, zbog poticanja na nasilje i mržnju. I smatramo da je to na neki način zastrašivanje jednog dijela sugrađana i sugrađanka, kako našeg grada, tako i cijele države. I zapravo samom reakcijom želimo pozvati naše nadležne institucije da reagiraju, da pogledaju sve uvide i na neki način da kad otkriju ko je počinitelj, da te počinitelje i sankcioniraju. Ovogodišnja tema obilježavanja dana je zajedno odupiranje, uvažavanje i iseljenje, a sve kako bi se ukazalo na teške posljedice pandemije te važnost povezivanja. Naime, podsjećamo da lezbijke, gejevi, biseksualne, transrodne i interspolne osobe od početka pandemije su više izložene nasilju. Stoga udruge Lori i Kromsik Rijeka pozivaju sve građanke i građane na šarolik program u sklopu Ajde pobit tjedna. On će uključivati aktivnosti poput žive biblioteke LGBT osoba u srijedu te queer šetnju trsatom u petak, a kompletan se program može pronaći na web stranicama udruge Lori. Rijeka pliva, i to već 12 godina, točnije od otvorenja bazinskog kompleksa na Kantridi 2009. Jedin je to projekt u Hrvatskoj koji omogućuje svim osnovnoškolcima da besplatno nauče plivati. A od danas, nakon prekida zbog korona pandemije, djeca na bazenima ponovno uživaju. Pa razgibavamo se, učimo plivati, igramo se. Da li ti se sviđa? Da, jako. Tu sam bio već puno puta. Dobro mi je. Voljela bi da radimo i zabavljamo se kao uvijek, a mislim ja idem inače na plivanje, ja treniram, a fora mi je jer
učimo sve i svašta i tako ću znati plivati. A Sanda plivanje nije htjela propustiti ni zbog ruke u gipsu. Pa držim ga u zraku ili baš i ne zaronim tako do kraja. Od otvaranja bazenskog kompleksa do danas u projektu Rijeka pliva sudjelovalo je 12.000 učenika drugih razreda, a grad Rijeka je za provođenje besplatne škole plivanja, trenere i prijevoz učenika izdvojio 1,5 milijuna kuna. I mogu reći da koliko sam ponosan na naravno ove prekrasne bazene, toliko sam ponosan i na ovaj projekt, jer on je u stvari i nastao kao naša želja da se sportska, nova sportska infrastruktura koja je izgrađena maksimalno koristi za potrebe građana, a posebno mladih. Osim same obuke koja obuhvaća vještine plivanja, skokova, sinkroplivanja, vaterpola i spašavanja u vodi, djeca kroz projekt Rijeka pliva uče o fair playu i utjecaju sporta na organizam. Moram reći da sam ponosna kako grad Rijeka, RSS i svi sportski klubovi u suradnji i sa drugim institucijama vode računa o zdravlju naše djece. Kako je prošle godine zbog korone projekt obustavljen, ali i kako nitko ne bi propustio priliku da nauči plivati u bazenima na Kantridi, prednost su dobili učenici trećih razreda, koji lani zbog korone nisu imali tu mogućnost. Cijelim ovim početkom projekta na inicijativu gospodina gradonačelnika, on je tako olakšao nama rad koji smo osmišljavali ovaj projekt i u stvari bio nam vjetar u leđa. Bilo je krasno sa vama surađivati. Ja sam jako ponosna kao učiteljica i kao majka, jer nijedna druga sredina nema ovo što imamo mi. U ime djece gradonačelniku se zahvalio David. Hvala vam gradonačelniče, odlično što ste nam omogućili ovo Rijeka pliva i zato ime sve djece vam predajemo. Hvala. Živite na bazenu. Bravo, bravo. Zbog kvalitetnih programa i sportske infrastrukture sljedeće godine Rijeka će nakon kulture postati i europski grad sporta. Ideja je da se ta godina iskoristi za još veću popularizaciju sporta među građanima, pogotovo među mladima, u čemu će sigurno svoju ulogu imati i ovaj kompleks bazena, koji i sada naravno uz polaznike tečaja, odnosno projekta Rijeka pliva, koriste brojni sportaši, ali isto tako i brojni građani kojima su bazeni otvoreni za rekreativne svrhe. Recimo i to kako grad Rijeka provodi još jedan za djecu besplatan projekt Remove, program stjecanja elementarnih vještina i znanja o sportu. Nogometaši Rijeke pobijedili su Varaždin 3-2 u pretposljednjem kolu HNL-a. Bijeli su tako gurnuli Varaždin prema ispadanju, a sebe prema Europi. No, pritiskali smo i od prve minute i gol je visio u zraku, zabili smo 2 gola, mogli smo još, 3-1 je bilo tu dovoljno za neku mirnu završnicu, ali kažem, očigledno da ne može bez šoko, ali dobro, pobijed se ne gleda u zube. Pogotke za Rijeku postigli su Luka Capan, Josip Drmić i Luka Menalo. Do zadnje minute se trgamo, borimo, na poluvremenu gubimo 1-0, okrenemo na 3-1, mislimo lagano ćemo privest kraju, onda primimo glupi gol iz dječje pogreške, ali na kraju 3 boda tu, jako važna 3 boda i presretni smo. Predstoji još samo jedno kolo u HNL-u koje donosi situaciju kakvu hrvatski klubski nogomet ne pamti godinama. Dinamo će sljedeće sezone igrati kvalifikacije za Ligu prvaka, a hrvatske klubove čekaju još 3 pozicije u konferencijskoj ligi. Osijek je osigurao 1 mjesto u tom novom evropskom natjecanju, a za preostala 2 mjesta vodi se velika borba. U borbi su čak 4 kluba, Gorica, Rijeka, Hajduk, ali i Istra. Naime, u finalu Kupa Dinamo će 19. svibnja igrati protiv Istre,
U slučaju da momčad iz Pule pobjedi, plasirat će se u konferencijsku ligu, te će četvrtoplasirana momčad iz HNL-a ostati bez Europe. Međutim, ako prvak opravda ulogu velikog favorita, onda će se plasman tražiti kroz prvenstvo i u Europu će dva kluba od trojica, Gorica, Rijeka i Hajduk. Posljednje odlučujuće kolo Rijeka igra s Goricom na Rujevici u subotu u 17 sati.